Dođi, duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgriješnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Luki. Narod bijaše u iščekivanju i svi se u srcu pitahu o Ivanu, nije li on možda Krist. Zato im Ivan svima reče: Ja vas istina vodom krstim, ali dolazi jači od mene. Ja nisam dostojan odriješiti mu remenje na obući. On će vas krstiti Duhom Svetim i ognjem. Kad se krstio sav narod, krstio se i Isus. I dok se molio, rastvori se nebo, siđe na nj Duh Sveti u tjelesnom obličju poput goluba, a glas se s neba zaori: Ti si sin moj ljubljeni, u tebi mi sva milina. Dragi brate i draga sestro, osim što današnje evanđelje, današnja evanđelska scena mogla bi biti isto tako i prva postaja križnoga puta, jer od ovog trenutka Isusova misija kreće prema Jeruzalemu, kreće prema razapeću, muci. Isus stoji sa grešnicima. Evo, Isus na neki način je čak i osuđen skupa s njima. Zašto i stoji tamo skupa s njima? A Isus se na ovakav način i solidarizira sa grešnicima. Ali, osim toga što je to prva postaja križnoga puta, današnja scena nam zapravo i otkriva pravi Isusov identitet. Tko je to Isus? Možemo primijetiti kada Isus dijeli kruh, kada Isus ozdravlja, kada Isus propovijeda, pa onda baš narode nije znao tko je to Isus. Zabunili su se, željeli su ga zakraljiti kao Mesiju, ali političkoga vođu. Ali ovdje se otkriva Isusov identitet kao Sina Božjega, kao spasitelja svijeta, kao netkoga tko uzima na sebe svu onu gorčinu grijeha, svu onu prljaštinu uzima na sebe samo da bi došla do izražaja ljubav. Kao što među svim tim grešnicima dolazi do izražaja milost, dolazi do izražaja Isus, tako u svoj toj gorčini ovoga života dolazi, kada Isus uzima na sebe križ, dolazi do izražaja njegova ljubav i dobrota prema svakome od nas.